8 pacijenata do 11 sati, toliko su ih jutro spregledali dubrovački gastroenterolog Zenan Karamehmedović i ministar zdravstva Milan Kujundžić. Istaknuto je kako je to samo prosječan broj za jedno jutro, te kako ih se pojedinim danima pregleda i puno više. U Hrvatskoj se zna medicini ko zna raditi, ko radi, a ko priča i ne zna ništa raditi. Sada imamo oko 2000 liječnika više nego smo imali prije 5 godina. Time ne želim reći da nam ne treba još liječnika, a posebice nam treba u nekim regijama. Jedna od regija koja ima značajan manjak pacijenata i liječnika je Dubrovačka bolnica i to je nešto što će trebati dugoročno rješavati stimuliranjem ljudi da dođu i ostanu raditi u Dubrovniku. Kujundžić je spomenuo dva oblika stimulacija za liječnika, jasno je dao do znanja kako računa i na podršku županije i grada. Jedan oblik stimulacije kojega smo sada predvidjeli novim zakonom koji je stupio na snagu, a to znači da onaj koji radi više i zna više da ga može ravnatelj platiti bolje. To je jedno, a drugo je, sada su već neke posegnule lokalne samouprave da bi zadržali liječnike, onda im županija ili grad daju nekoliko tisuća kuna još dodatno na plaće koje imaju. Očekujemo u suradnji sa gradom i županijom zaista da će se te stimulativne mjere i u suradnji sa drugim čimbenicima dakle naći u smislu nekakve financijskih poticaja, ali isto tako i stambenog zbrinjavanja liječnika, ali i sestara, dakle svog deficitarnog kadra. Uvijek kad govorimo o liječnicima, trebamo reći i da nedostaje kompletnog, znači zdravstvenog osoblja, među kojima najviše medicinskih sestara. Upravo su financijska ulaganja i stambena politika ono što će odrediti budućnost zdravstva u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, jasan je Bekić. Ravnatelj istaknuo i kako je Dubrovačka bolnica specifična, te da se upravo zbog toga nada promjeni statusa. Ona je sa Pulskom bolnicom jedina u Hrvatskoj subregionalna bolnica, međutim ono što realno dobijamo nije prema našem položaju i prema našim specifičnostima i to je uzrok i manjka liječnika i kadra i na kraju i tih financijskih problema, tako da očekujemo da ćemo dobiti zasluženi status u najbližoj budućnosti. A uvjetima rada u bolnici najviše zna pročelnik službe za interne bolesti, a ujedno i gastroenterolog za kojega ministar kaže kako je jedan od najboljih u državi. Struktura liječnika na internom odjelu ima ih svega 6, ili 5 ih je preko 55 godina. Što nam to govori? Da je to nepopularna struka, dobar doktor poznato. Bez obzira što je status, a recimo slab, nema respekta, nema poštovanja, dakle nekakva opća klima je da je to lako. To stvarno nije lako. Karamehmedović se ovom prilikom osvrnuo i na listu čekanja na pretragu koja se provodi na njegovom odjelu. Podsjetimo, 32 osobe čekale su pregled u sklopu nacionalnog programa za ranu prevenciju. Majka svih pitanja, da li toliko pregleda treba? Dakle, ja to 35 godina guram te nesretne gume, 100.000 pregleda. Barem 30.000 nije trebalo. Liječnik ističe kako nije problem u pacijentima i njihovu neznanju, već u sistemu i nedostatku smjernica za sve u zdravstvu, kako bi se jasno znalo tko je zadužen za koji dio posla.